Dragi hodočasnici, dragi prijatelji, najprije vas želim svi od srca pozdraviti, a još draže da mogu srcem i s ljubavlju prenijeti Gospinu poruku koju daje preko mene za sviju nas. Gospine glavne poruke što Gospa daje za sviju nas su molitva, obraćenje, post, pokora i mir. I Gospa preporučuje da mi svaki dan molimo radosna, žalosna i slavna otajstva sva tri dijela Gospine krunice. Da srijedom i petkom post o kruhu i vodi, a najvažnije je što traži čvrstu vjeru. I kad Gospa kaže da molimo, ona ne traži da mi molimo samo riječima, nego traži da iz dana u dan otvaramo svoje srce da bi nam molitva bila zaista radost. Kad prije nego što počnete moliti, odstranite sve one misli koje vam smetaju i počnite sa jednim Oče našem. Molite kao jednoga velikoga svoga Oca koji je na nebesima, koji je pun neizmjerne ljubavi, koji nas toliko voli. I u tom trenutku prikažite mu sve svoje želje, sve svoje probleme. Neka on učini kako je najbolje, nek bude njegova volja, ne naša. Kad je sutra da će moliti Zdravu Mariju, isto tako kao našu veliku majku, koju vidimo očima našega srca, koja je neprestalno blizu nas i koja nas toliko voli. Kad tako ćemo slava Otcu, ipak davati slavu svome Otcu i zahvaljivati se na svemu što nam daje, i za dobro i za loše, da znamo sve jednako prihvaćati što nam dolazi od njega. I tako iz dana u dan otvarati svoje srce i razmišljati nad svakoj riječi koju izgovaramo, da vidimo kolike te riječi za nas imaju značenje i da ih živimo. I Gospa je to pokazala tako na divnom primjeru, da vi smo u vašim obiteljima imate jednu saksiju svijeća. I ako vi svaki dan u taj svijet stavite 2-3 kapi vode, vidite kako raste, razvija se i dođe jedna lijepa ruža. Tako isto je primjer našeg srca. Ako mi svaki dan u naše srce stavimo 2 riječi molitve, ono raste, razvija se kao i onaj cvijet. Ako 2-3 dana u taj cvijet ne stavimo vode, vidimo kako nestaje, kako nikad nije postojao. Jer Gospa kaže, tako i mi često puta kad dođe vrijeme pa molitvu kažemo, ma ne mogu danas moliti, umoran sam, sutra ću. Dođe sutra, prekostra, i tako svaki dan našu molitvu daljavamo od sebe i u naše srce ulazi sve ono što dođe sa one loše strane. Jer Gospa kaže, kako god jedan cvijet ne može da živi bez vode, tako i mi ne možemo bez milosti Božje. I kaže, molitva srca nikad se ne može naučiti i studirati. Molitvu srca jedino možemo živjeti, iz dana u dan ići jedan korak naprijed. I kad Gospa preporučuje post, kaže, osobe koje su bolesne, od njih ne traži da poste o kruhu i vodi, nego da se taj dan odriču nečega što im je najdraže. A osobe koje su zdrave i kažu da ne mogu posti, da ih boli glava, da im se manta, jer Gospa kaže, ako mi činimo post iz ljubavi prema Isu i njoj, onda neće biti nikakvih problema, jedino što fali naša čvrsta volja. I Gospa nas poziva na potpuno obraćenje i kaže, draga djeco, vi svi kad ste u problemima, u poteškoćama, u nevoljama, vi svi mislite da smo Isus i ja daleko od vas. Jer Gospa kaže, mi smo uvijek blizu vas. Ali vi otvorite vaša srca da bi nas srcem mogli spoznati koliko vas mi ljubimo. I Gospa traži da se odričemo nečega što nam je najdraže. A Gospi bi osobno bilo drago da se mi odreknemo grijeha, da ne griješimo više. I kaže, dajem vam svoj mir i svoj ljubav da bi je mi mogli ponijeti u naše obitelji, dati našim prijateljima okolo nas. I zato daje nam svoj blagoslov i moli za sve nas. Kad na poseban način bi je bilo drago
da se u našim obiteljima, u našim zajednicama obnovi molitva krunice, da bi roditelji molili s djecom, djeca s roditeljima, da nam Sotona zaista ne može ništa. I Gospa ističe koliko je Sotona jaka, da nas želi omesti u svemu. I zato traži da mi pojačamo naše molitve, da bi je mi našom molitvom mogli odstraniti što dalje od nas, da nam ne može ništa. Ali kaže, to najbolje možete učiniti s krunicom u ruci, najjače oružje protiv Sotone. Zato Gospa preporučuje da mi uvijek uza se imamo nešto blagoslovljeno, bilo križić, meduljica, jedan mali znak kako bi se što lakše moglo odbraniti od Sotone. I preporučuje da svetu misu stavimo na prvo mjesto, da je to najvažniji, najsvetiji trenutak, da u tom trenutku Isus dolazi živi, mi ga primamo u naša srca. Zato Gospa traži da se kroz to vrijeme na poseban način pripremamo, da bi Isusa što dostojnije i s ljubavlju mogli primiti. I preporučuje jednomjesečno svetu ispovijed i kaže po potrebi kako se koji čovjek osjeća. Kaže, nemojte ispovijed shvatiti da odete, da se oslobodite grijeha i da živite istim životom, nego se trebamo mijenjati da budemo nove osobe i tražiti od svećenika savjet da bi nam on pokazao da idemo jedan korak naprijed. I na poseban način Gospa je zabrinuta za sve mlade u svijetu, da se nalaze u jako teškoj situaciji, a da im mi jedino možemo pomoći našom ljubavlju i molitvom srca. I kaže, dragi mladi, ovo što vam današnji svijet nudi, to je sve prolazno. I kroz to možete vidjeti da Sotona koristi svaki slobodan trenutak za sebe. A danas to najviše čini na mladima i želi razrušiti naše obitelji. I kaže, draga djeco, ovo je vrijeme velike milosti. Želi da obnovimo njezine poruke, da ih počnemo srcem živjeti. I Gospa želi da mi budemo nosioci njezinog mira i da molimo za mir u svijetu. Ali Gospa najprije traži da mi molimo za mir u našem srcu, mir u našoj obitelji, u našoj zajednici. Onda zajednički s tim istim mirom da mi molimo za mir u svijetu. Jer Gospa kaže, ako vi molite za mir u svijetu, jer nemate osobnog mira u vašem srcu, ta molitva nije toliko vrijedna. I preporučuje da u ovom trenutku pojačamo naše molitve, da su naše molitve potrebne, da molimo za ostvarenje Božjih i njezinih planova, da svaki dan uzmemo Bibliju, da pročitamo nekoliko reda i da to u toku dana živimo. I također Gospa ističe da molimo za svetog oca papu, biskupe, svećenike, za cijelu našu crkvu, da su potrebni naši molitava. A na poseban način moli nas da molimo za ostvarenje jednog njezinog plana koji se treba ostvariti. Ono što Gospa često puta u zadnje vrijeme ističe, zašto je na poseban način zabrinuta su mladi obitelji, da su jako teškoj situaciji i da Gospa moli za mir, pa poziva i nas da i mi skupa s njom molimo za istu njezinu nakanu, da je pomognemo našim molitvama. Dobro, ja želim ispričati kako je Gospa meni jako dala jedan veliki dar, povela nas je za ruku da nam pokaže raj, pakao i čistilište. Bili smo kod kuće kod Jakova, Gospa je došla i kaže, sad ćete poći sa mnom. U tom momentu Jakov je rekao, draga Gospe, ti pak povedi Vicku, njima više braće i sestara, jer ja sam sam. Oni misle da odešmo, nećemo se više ni vratiti. Ma ja u tom momentu mislim, a Bože, koliko ima ići dana, sati, ili se iđe prema nebu ili prema zemlji. Tada je Gospa uzela mene za desnu ruku, Jakova za lijevu i povela nas. Plafon je se otvorio toliko prostora da se može proći. Nismo uspjeli ni trepnuti tokom, već smo došli u raj. Jedan veliki beskonačni prostor, jedna svjetlost koja uopće ne postoji tu na zemlji. I vidjeli smo ljude, obučeni su sive, u roze i žute haljine, svi su isti, nema ni debeli ni mršavi.
iznad mali anđeli kruže. I Gospa kaže, vidite kako su presretne osobe koje se nalaze tu u rajima. Jedna radost koja se ne može opisati riječima, koja ne postoji ovdje na zemlji. Čistilište je isto jedan veliki prostor, samo čistilište se ne vide ljudi, jedino se vidi tama, sivo kao pepeo. I osjeća se da se osobe trzaju, udaraju, lupaju i da se za njih treba što više moliti, da su potrebni naši molitava da se izbave iz čistilišta. Pakao u paklu ima jedna velika vatra na sredini i najprije prikaže ljude kakvi su u normalnom stanju i kakvi su poslije. I poslije čini izlaze iz vatre kao razne životinje, kao da nikad nisu bili ljudi. I što god dublje upadaju u vatru, sve više protiv Boga. Tako da Gospa kaže, osobe koje se nalaze tu u paklu, da su otišle same svojom voljom, zato što su to želele. A i osobe koje žive ovdje na zemlji, čine sve protiv Božje volje, već ovdje na zemlji žive jedan pakao, poslije samo nastave. Jer Gospa kaže, ima dosta ljudi koji žive ovdje na zemlji, misle kad se ovdje na zemlji umire da završava sve. Jer kaže, naprotiv, vi se varate, mi smo ovdje samo prolaznici. Isto tako želim opisati jedan susret kad Gospa dođe, kako je obučena. Jer Gospa prije nego što dođe bude svjetlost 3 puta, to je znak da dolazi. Obučena u sivu haljinu, bijeli veo, kruna od zvijezda, oči plave, kosu crnu, jagodice rumene i lebdi u zraku na sivom oblaku, nestaje na zemlju. Jedino kad su veće svečanost, kad Uskrs, Božić, Gospojna, Gospje rođendan, onda bude skroz u zlatnom. A za Božić svaki put Gospa dođe s malim Isusom u naručju ko mala beba. Samo jednom prije nekoliko godina Gospa je došla za Veliki petak sa Isusom, sav izranjen, na njem bilo sve raspalo, ima trnovu krunu. I Gospa kaže, došla sam da vam pokažem, da vidite koliko je Isus trpio za sviju nas. I svaki put kad je naš rođendan, Gospa čestita nama. Kad je Gospi rođendan, mi čestitamo njoj, pružimo ruku, poljubimo. Osoba normalna, živa kao i mi. Jedino što se ne može opisati, to je Gospina ljepota, jer ne postoji ništa tako lijepo kao Gospa. Jednom smo pitali za vrijeme ukazanja Gospe, ma draga Gospe, zašto si tako lijepa? A Gospa kaže, lijepa sam zato što ljubim. Počnite ljubiti vi da bi bili lijepi. Ali ta ljepota ne dolazi s vanjske strane, nego dolazi iz dubine našeg srca i duše. Jer kaže, vi ste danas previše opterećeni vanjskom, a zaboravili ste važnost one glavne ljepote. La Madonna ci ha detto. Zato Gospa traži da mislimo više na onu unutarnju ljepotu. Kad dobijemo tu ljepotu, onda vanjska ljepota će doći sama po sebi bez velikog zabrinjavanja. Dobro, ja vas još jednom sviju želimo od srca pozdraviti i što je najvažnije reći, večeras kad Gospa dođe za vrijeme ukazanja, preporučit ću sviju vas, sve vaše obitelji i moliti za sve. I neka vas kraljica mira blagoslovi sviju svojim mirom i ljubavlju. Budimo sjedinjeni u molitvi, ja ću moliti za vas, a i vi se ponekad sjetite i nas. Eto, puno vas voli sviju, vaša Viska.